možemo se obvezati da ćemo osigurati besplatno školovanje i to do prvog zvanja ili do prve diplome, pa čak i fakultetske. Nama je neprihvatljiva komercijalizacija obrazovanja, onoga što je recimo u studentskoj populaciji, pa najviše obiteljima tih studenata poznato kao obrazovanje za vlastite potrebe. Ma šta to značilo? To je nešto što je čista komercijalizacija obrazovanja koja je nama neprihvatljiva. Mi hoćemo tržišni pristup, kad govorimo o tržištu rada, tržišnu konkurenciju i kompeticiju sektoru znanja, ali nikako tržište prije tržište koje će uvjetovati tko se može, a tko se ne može obrazovati i selekciju koja će se događati po nekakvom imovinskom principu. Mi naprosto čvrsto ustrajemo na tome da redovno obrazovanje mora biti besplatno i kvalitetno. Ulaganje u obrazovanje i znanost u našoj strategiji postaće porezne olakšice kako bi se dodatno stimulirale nešto što u suvremenim uvjetima postaje nezaobilazno, a to je cjeloživotno obrazovanje. Kao što sam rekla, analize pokazuju da je sve ovo, ma kako zahtjevno zvučalo, moguće provesti u jednom mandatu. I to je način na koji mislimo Hrvatsku izvući iz gospodarske krize, ali i krize znanja u kojoj se nalazi. Hrvatska nema više vremena za eksperimente u obrazovnom sustavu. To od nas traže i očekuju i roditelji, i profesori, i učenici, odnosno studenti. Ovo što ćemo vam danas predstaviti, kao što je malo prije rečeno, je podložno raspravi. Dapače, pozivamo i stručnu javnost, ali svakako pozivamo i roditelje i studente da se uključe u tu raspravu kako bi došli na ovoj našoj osnovi, na ovim ciljevima, do najboljih rješenja i do najkvalitetnijih instrumenata koji će osigurati stvaran iskorak u obrazovanju.